15. siječnja 1992. godine, u jeku najžešći borbi i agresije tadašnje JNA i pobunjenih Srba na Republiku Hrvatsku, međunarodna zajednica priznala je Hrvatsku kao neovisnu i samostalnu državu. Tek 6 godina poslije Hrvatska je izašla na svoje istočne granice. Naime, 15. siječnja 1998. godine završen je proces mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske. Dotada preostalo okupirano područje Slavonije, Baranje i Zapadnog Srijema reintegrirano je, kako se to tada zvalo, nakon što je prošla i vojno-redarstvena akcija Oluja, a prije toga i vojno-redarstvena akcija Bljesak, kad su dakle i vojnim putem stvoreni uvjeti da Hrvatska može i vojno izaći na svoje granice. Odluka tadašnje službene Hrvatske bila je mirnim putem vratiti Vukovar i cijelo okupirano istočno hrvatsko područje. Poštovani gledatelji, dobrodošli u presicu u kojoj ćemo se podsjetiti toga vremena. Vidjet ćemo i neke dokumente koji su danas svjedoci kako je to bilo i kako je zapravo bilo teško ulaziti na područje kojem je 6 godina bilo okupirano. Vesna Škare-Ožbolt, operativna sudionica procesa mirne reintegracije, procesa koji je u svijetu nekako karakteriziran kao jedna od najuspješnijih mirovnih misija. Gospođo Vesna, kako bismo to rekli ukratko, baš jedna od najuspješnijih? Pa ja bih rekla najuspješnija, budući da do sada u svijetu od svih mirovnih operacija koje su se odvijale na svim kriznim žarištima u svijetu, jedino je hrvatski model u cijelosti uspije. Evo, namjerno kažem hrvatski model, zato što je on specifičan. Svi koraci koji su se poduzimali izučavaju se danas i na drugim kriznim žarištima. Nas koji smo bili osvjedočeni mirotvorci, zove nas se na razna mjesta, da li bi pomogli, da li imamo nekakvu iskustvo, da li imamo nekakvu literaturu koju bi mogli podijeliti vezano za neke dijelove koje su sami, evo, ti ljudi koji su na kriznim žarištima procijenili da im može pomoći u njihovoj normalizaciji života. Dakle, što hoću reći, hrvatski model apsolutno je jedinstven model, on je u cijelosti uspješan, u nekim dijelovima se može primijeniti na druga krizna žarišta, jer ima dijelova koji su univerzalni i ima dijelova koji su specifični. Naprimjer, univerzalni je demilitarizacija, prijelazna policija, uspostava lokalnih vlasti, izbori, ulazak, integracija sustava pojedinih službi. Neke situacije su specifične, naprimjer, pomirba između Hrvata i Srba, Hrvati i Srbi žive samo ovdje. Dakle, te njihove specifičnosti, te specifičnosti koje su vezane za Hrvate i Srbe su apsolutno specifičnosti hrvatskog modela. Što kroz povijest, što kroz mentalitet, tako, sve tako ono što... Ali oni dijelovi koji su univerzalni, da bi vi uspostavili nakon rata mir, a nakon svakog rata dolazi mir, morate napraviti demilitarizaciju, morate osigurati stanovništvu, dati mu sigurnost, osigurati mu boravak, kuće. Dakle, sve ono što smo mi prošli, moraju izabrati svoju lokalnu vlast, ako je riječ o demokraciji. Moraju imati izbore, moraju funkcionirati onako kao što funkcionira i ostatak države. Kažete specifična je, no nije ni jednostavna, nije ni baš tako bezazlena, da tako kažem. Pa i sam naziv i vaše dužnosti i ostalih dužnosnika koji su u to vrijeme bili, je li to nije moglo biti jednostavno proces mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja? Zašto se to zvalo tako kako se zvalo, možete i vi sada, Nacionalni odbor i sve ostalo iza toga? Pa mi smo bili pioniri u ono vrijeme, pioniri jednog novog načina rada. Znate, kad prvi put koračate i ostavljate tragove iza sebe, onda je to jedan i poseban doživljaj, posebna odgovornost. Sad, ko će sve hodati za vas, to je pitanje, ali zasigurno mi smo bili pioniri u to vrijeme
upravo tog posla. Niko od nas nije znao kako će to sve završiti. Ja osobno znam da sam predsjedniku rekla ono, nema šanse da to uspije mirnim putem. Prisjetimo se, ovo cijelo Podunavlje je bilo reintegrirano u Jugoslaviju, ovdje je bio Novosadski korpus, strašno veliko naoružanje. To dobiti vojnim putem značilo bi izgubiti još otprilike toliko žrtava koliko smo izgubili 91. godine. Otprilike tako. Možda i više, jer bi razaranja gradova poput Osijeka, Đakova, Vinkovaca, pa skroz do Zagreba, jer je dalekometno topništvo Novosadskog korpusa moglo dosezati Zagreb. Na svaki način te činjenice su upozorile da je bolje da se ide mirnim putem. I odluka predsjednika da se ide mirnim putem, moram priznati da u jednom trenutku, ja mislim, bio najusamljeniji čovjek u Hrvatskoj kada je bilo riječ o tom izboru, vojno ili mirno. Međutim, kada se malo to sve razložilo, evo, upravo na ovaj način kako ja sad vama govorim, kad se stavilo na jednu stranu što bi značilo vojnim putem, koje bi to bile posljedice, dakle morate napraviti projekciju i žrtava i svega, onda se odlučilo ipak ići mirnim putem, a pretpostavke za mirni put ostvarile su i Bljesak i Oluja i sve one okolnosti koje su se dogodile i potpisom sporazuma, Splitskog sporazuma za rješavanje i jednog dijela Bosne i Hercegovine, oslobađanje. Sve su to stvorili preduvjete da se u okviru Daytonskog sporazuma na rubovima dogovori i rješenje pitanja za istočnu Hrvatsku. Danas, 20 godina poslije, kad gledate na sam taj proces, što ocjenjujete da je ipak bilo najteže u tome? Ili vama osobno što je bilo najteže? Najteže je bilo u početku uvjeriti međunarodnu zajednicu da mi doista mislimo ozbiljno, da mislimo to dovršiti mirnim putem. Cijelo vrijeme je postala nekakva u sjeni, ma kad Hrvati polude, oni će to krenuti vojno. To je bilo u početku, nisu svi bili čvrsti zagovornici mirnog rješenja i to je bio jedan problem. Nakon toga ti incidenti koji su se javljali i koji su na svaki način vam nicali kugljive, trebali ste ih jako držati pod kontrolom, da to tako kažem, jednostavno razuvjeravati stanovništvo da neće sad, dakle i srpsko stanovništvo koje je ostalo, da neće sad tu doći Hrvati pa pobiti sve, nego da će oni moći normalno živjeti ovdje, svi koji nisu okrvarili ruke. Isto tako trebalo uvjeriti Hrvate da se počnu vraćati. Oni jednostavno nisu osjećali se dovoljno sigurni. Ja sad kad sam ulazila u Vukovar pa se vozila kroz sela Babsku, Šarengrad, pa kad gledate te kuće koje su sad lijepo obnovljene i sjajno izgledaju, i kad se sjetim tih situacija gdje sam neke ljude doslovce, ja sam je rekla, obećajem ti da ću ti paziti, da ti ništa neće se dogoditi. Nabavljali smo im namještaj i hladnjake, nisu ljudi imali jadni ništa kad su se vratili. Vratili su se u 4 gola zida, bilo je njih hladno. Ja se sjećam gradonačelnika Iloka koji se prvi vratio ovdje, Stipan Kraljević. Ja ga zovem na telefon i stalno mi linija nekako, gubi mi se glas. Ja kažem, dobro, dajte držite tu slušalicu, stalno mi se gubi glas, ko da se tresete? Kaže on meni, pa tresim se. Pa ja kažem, od čega se tresete, čovječe, kako se možete trest? Kaže on, od hladnoće. Tako da, Bilo je situacija da u istoj kući su bili oni koji su... Da, bila je svakakvih situacija. Bila je svakakvih situacija i... bilo je dovoljno da se šibice zapali pa da to sve jednostavno ode u jednom drugom neželjenom smjeru, ali ipak se to nije dogodilo iz razloga što smo mi na terenu bili svakodnevno. Ja sam svaki dan, ako me pitate šta mi je bilo teško, ma ništa mi nije bilo teško, ali ja sam svaki dan ujutro u 6 sati ili u 8, ovisi, došla u ured predsjednika, dogovorila s predsjednikom šta ću raditi i zapalila za, da to tako kažem, za Podunavlje. Da li je to bio Beli Manastir, da li je to bio Ilok, da li je to bio Vukovar, da li je to bilo neko selo. Ovisi o problemu koji se, da li je to bio Osijek, ne znam.
Da, imali ste dobrog vozača brzo. Imala sam. Ja mislim da ako se budem trebala ispovijedati za vožnju, to će biti upravo u tom periodu brze vožnje. Vraćala sam se navečer, predsjednik me čekao u uredu da ga izvijestim što se sve dogodilo, koji su problemi, što smo i nailazili. Ja bi to njemu vrlo otvoreno, vrlo onako bez uvijanja rekla. I onda bi on odmah reagirao. Odmah bi zvao ministre, sazivao sastanke. Tako da, vrlo smo operativno djelovali. Sad sam opisala jedan mali segment kako je to u stvarnosti izgledalo. Bilo je vrlo, vrlo operativno. Lijepo se sjećati. Sigurno ima puno toga što bi mi mogli pričati, no ipak moramo se malo vratiti u današnjicu. 20 godina poslije, dvije se nekako vuku još uvijek, ajde da kažem, neriješene situacije. To je granica, dakle neriješeno da. Granica. I ono što se svi pitaju, to je je li Erdutski sporazum trebao ipak biti s rokom trajanja? Jesu li se mogli postaviti nešto drugo da mi i danas, 20 godina poslije, nemamo na ovome području dva vrtića, dvije škole, srpsku, hrvatsku, mislim da su to je nešto što ne vodi baš u budućnost zajedništva. Ali to Erdutski sporazum nije ni napravio. Puno se stvari baca na Erdutski sporazum. Erdutski sporazum je ono, vrlo malo članaka da bi to sve što se danas sve stavlja na dušu Erdutskog sporazuma, doista to je bilo. Ne, jednostavno nije točno. Sve točke Erdutskog sporazuma su apsolvirane. Sporazum kao takav je konzumiran. Dakle, nema više demilitarizacije, nema više prijelazne policije, nema više nekakvog vijeća općina u smislu kako je to tada bilo. Što je problem? Dakle, nitko nije nikad govorio, a najmanje Erdutski sporazum, da su potrebno napraviti dvije škole, jednu hrvatsku, jednu srpsku, ili jedan vrtić hrvatski, jedan srpski. Ja sam bila apsolutno protiv te getoizacije, jer to takav način da vi imate vrtić, da vi već djecu dijelite u vrtiću, je apsolutna getoizacija. I to kad tad može biti veliki problem, može biti mala potencijalna bomba, nacionalna bomba. Evo da to tako kažem. I to Erdutski sporazum nije niti stvarao mogućnosti. Dakle, to su jednostavno politike. Ali se nekako ali ću vam reći, to su lokalne, manjinske, nacionalne politike. Jednostavno, jedna je popuštala, druga je inzistirala i to je tako završilo. Ali da tu Erdutski sporazum ima nekakve krivnje, nema. Danas, s vašim političkim iskustvom, što bi danas trebalo napraviti? Ja mislim da bi danas apsolutno trebalo staviti naglasak na gospodarstvo. Trebalo se već odavno prije staviti naglasak na gospodarstvo. Ima tu dosta kuća iz kojih se dim ne dimi. Uh-huh. Ono što je bilo karakteristično za to razdoblje poslije reintegracije, to je upravo obnova obiteljskih kuća. Dakle, vi ste imali situaciju da je vlada imala dilemu. Ja se to točno sjećam, to su bile velike rasprave i kod nas u uredu predsjednika. Da li treba obnoviti kuće ili treba obnoviti gospodarstvo? Hrvatska je, ja ću podsjetiti, najvećim dijelom svojim snagama obnavljala sve. Dakle, obnavljala je svojim snagama, snagama dijaspore. Sjetimo se, sve županije su uzimale po jedan objekt tu u Podunavlju i rješavale. Hrvatska je nosila teret obnove obiteljskih kuća. Nešto je međunarodna zajednica obnavljala nebodere, ali to je bilo vrlo malo u odnosu na sve ono što je Hrvatska obnavljala. Tako da, za jedno i za drugo, očito tada nije bilo novaca. Bilo je pitanje da li obnoviti kuće, pa vratiti ljude, pa nakon toga ići u obnovu gospodarstva. Ili obnoviti gospodarstvo, a onda su zagovornici ovog obnavljanja kuća rekli, a šta ćeš obnavljati gospodarstvo ako nemaš ljude, ako ljudi nemaju gdje spavati. Vjerojatno razdoblje duže. Tako je.
I sad imamo situaciju da jesmo obnovili kuće, nismo obnovili gospodarstvo i sad ljudi su se ili vratili i ništa ne rade, ili su razočarani pa odlaze jer jednostavno ne mogu čekati. Cijeli život će im proći u nekakvom čekanju, čekanju da se vrate kući, pa čekanju da se stvore uvjeti za nekakav posao, za nekakvo poduzetništvo. Vlada danas dosta, ja moram priznati, prvi put je vlada stavila naglasak na Slavoniju. I prvi put, evo, od kad postoji Hrvatska, nekakvo povjerenstvo vlade je za Slavoniju. To ja još nisam vidjela nigdje osim, evo, kod ove vlade. Međutim, opet, nije to dovoljno. Nije to dovoljno, treba jako brzo djelovati. Treba sve ono što se radi na razini, na nacionalnoj razini, vrlo brzo doći do čovjeka, do Bapske, do Šarengrada, do Erduta, do svakog dijela ovog hrvatskog Podunavlja. To je teško, to nije lako. Imate generaciju koja je jedva čekala da se vrati. Jedan dio ljudi je pomro jer jednostavno od šoka kad su se vratili taj teret sjećanja nisu mogli izdržati, to ih je ubilo. Imate njihovu djecu koja su odlučila ostati ovdje gdje su im roditelji se vratili, međutim nemaju od čega živjeti i oni odlaze. I sad njihova djeca dolaze na svijet, isto tako šta ćete im osigurati? Dakle, to je problem. A potencijala apsolutno ima. Pa ovo je bio najbogatiji dio prije rata. Vi kad pogledate koliko kruzera prođe Dunavom i nestane, ni u Vukovaru, ni u Iloku, nego stane u Beogradu, koji je to potencijal preko zime, u proljeće, u ljeto, u jesen, koliko se tu može turizma napraviti i onog arheološkog što se tiče Vučedolske golubice i ratnog turizma što nema ni jedan dio. To sve zanima. Zašto mi to ne bi od toga napravili jedan podunavski brend? Zašto ne bi rekli, pričali svima šta smo prošli? A i ponudili svu kulturu i bogatstvo koju ovaj dio obiluje. Pa i samo obilježavanje i sama obljetnica mirne reintegracije, završetka mirne reintegracije u cijeloj našoj državi se možda ne doživljava na onaj način na koji mi doživljavamo ovdje, koji smo to proživljavali. Ostali ste mi dio pitanja iz prethodnog dužni odgovor vezano uz granicu. Političko je to pitanje, ali nije nevažno. Pa ovdje isto ljudi žive i nemaju, na kraju krajeva riječ je i o obradivim površinama, riječ je o šumama. Dakle, nije to područje koje je baš onako, da kažem, nekakav krš pa od kojeg nema nikakve koristi. Mi kada smo krenuli u tu priču da će se potpisati mirno rješenje, sporazum o mirnom rješenju Istočne Slavonije, Zapad i cijelog Hrvatskog Podunavlja, to je podrazumijevalo normalizaciju odnosa sa Jugoslavijom. Dakle, u onom periodu, ja sad podsjećam opet, lako je sad govoriti iz ove perspektive, ali da, trebate se vratiti u ono vrijeme. U ono vrijeme je cijela srbijanska vlast bila ovdje. Bila je do Vinkovaca, bila je do Osijeka. Dakle, Baranja, Srijem, tu Slavonija, sve to bilo pod njihovom vlašću. Tada smo rekli, sve to ide van, nastupa demilitarizacija, povlačenje vojske, povlačenje paravojnih postrojbi. I sad dokuda će se povući? Nisu se htjeli povući, htjeli su da cijeli Dunav bude praktički na njihovoj strani. I onda smo kao privremeno rješenje rekli, ajde neka polovica Dunava bude razgraničenje kao privremeno rješenje. Međutim, privremeno rješenje vam je ostalo 20 godina. Dakle, 97. godine je potpisan taj sporazum o normalizaciji odnosa, jer mi nismo mogli završiti tu mirovnu misiju dok ne riješimo sve prijepore sa Srbijom. Jedan od velikih prijepora bilo je upravo to što se nisu htjeli povući. I onda smo dogovorili, privremeno rješenje je Dunav, iako s druge strane je Šarengradska Ada, s druge strane je zemljište koje je u vlasništu, stoljećima u vlasništu Hrvata. I to ne može nikako biti, dakle,
kako je rijeka se povlačila, tako je to zemljište ostalo na drugoj strani. I rekli smo da ćemo to riješiti kasnije. Međutim, to kasnije meni se čini da nikako da dođe. I to sad već postaje problem. Kad gledamo danas odnos Srba i Hrvata, Hrvata i Srba u cijeloj Hrvatskoj, ne samo ovdje na istoku, u područjima koji su bili okupirani, je li to za recimo jedno razdoblje od 20 godina da se može reći da je, ajde da tako kažemo, da su normalizirani odnosi. Ako uzmemo u obzir da još uvijek brojne obitelji prije svega traže nestale, zatočene, odvedene. Problem nestalih je jako velik problem i nitko nema pravo zatvoriti knjigu odnosa hrvatsko-srpskih iz Domovinskog rata dok se ne riješi posljednji nestali. Nitko nema to pravo. Nijedan političar u ovoj zemlji. Nema moralno pravo. E sad, što se sve napravilo na traganju za nestalima? Što se sve moglo napraviti, a nije ili je? Niko nikad to nije rekao. Nikad to niko nije ispričao. Niko nije napravio analizu. Bilo je puno informacija gdje se nalaze osobe. Međutim, niko to nikada nije ni na jedan način proanalizirao i rekao što smo ovim sve načinima koje smo do sad radili postigli, a što bi možda trebalo nekim drugim načinima napraviti. Da. Godine prolaze, rane ostaju, ne zacijeljuju, ali život ide dalje. Život ide dalje, dolaze nove generacije, ali problem nestalih nikad ne može nestati. Vi kad pogledate ljude čije su obitelji završile na Blajburgu, to je u njima i dan danas. To ne prolazi. Koja god generacija došla, uvijek će se sjećati tog Blajburga. Dakle, koja god generacija došla, uvijek će se sjećati nestalog člana obitelji. Ali je obaveza je svake politike da napravi neki novi iskorak, da nađe neki novi model kako doći do informacije, kako doći do nestalog, kako doći do osobe za kojom se traži. I na kraju ovog našeg razgovora, kao je on jedan rezime, trebamo reći da Hrvatska nije dala šansu mira, ne znam, zbog rezolucije UN-a 1037, ili zbog međunarodne zajednice, iz bilo kojeg, nego zbog sebe, zbog svojih ljudi, zbog žrtava koje su već pale. Da. Najmanje, mi smo imali i dobrih i loših iskustava sa međunarodnom zajednicom. Bili smo s jedne strane žrtva nezainteresiranosti međunarodne zajednice. Vjerujte mi, ne bi se dogodio Vukovar da je međunarodna zajednica bila zainteresirana za Hrvatsku. Ne bi se dogodilo raketiranje Dubrovnika da je međunarodna zajednica bila dovoljno fokusirana na ono što se događa u Hrvatskoj. Prema tome, međunarodna zajednica je nama pomogla kada je zaustavila rat na način da je poslala mirovne trupe koje su jednostavno stavili se na liniju razgraničenja i tu su ostale. I Hrvatska je tu pokazala sav problem slabost mirovnih postojećeg mirovnog modela i krenula u svoj. Dakle, ono što smo mi napravili je isključivo naš model koji je svoj pravo vijek dobio u Ujedinjenim narodima, prošao kroz rezolucije, ali je to bio specifično naš model. I mislim da apsolutno možemo biti na njega ponosni, jer sa takvim modelom sačuvali smo gubitak života. Nemamo mi 50 miliona, nije nas 50 miliona, pa da se razbacujemo sa ljudskim životima kao što to rade neki drugi političari u drugim zemljama i vladari. Nas je jako malo i svaki čovjek je važan. Hvala vam lijepo za ovaj razgovor. Hvala za ove neke poruke u kojima i mi želimo dati do znanja da je mir uvijek na prvom mjestu i da jedino mirom možemo doista postignuti sve što želimo. Pa treba samo znati, iza svakog rata dolazi mir. Hvala vam lijepo. Hvala vam lijepo. We'll be right back.
Trgovine Patričar cijenjenim svojim kupcima nude najniže cijene u Hrvatskoj i Europi. Dođite i uvjerite se. Šećer 1 kg 3,99, jabuka Ajdared 1 kg 5,99, mlijeko Trajno 1 litra 2,8% 4,49, mlijeko Vindija 2 litre 10,99, pivo pola litre Limenka 4,99, pivo desetka 2 litre 11,99. Vaš Patričar. U srcu uzgajališta visokotrofejnih grla jelena lopatara i muflona i obitavalištu srna i divljih svinja, u prelijepom okružju stoljetnih hrastika, izdiže se lovački dom Kunjevci. Pogodan za obiteljske izlete, lovno streljaštvo i komercijalni lov. Ovaj luksuzno opremljen mini hotel nudi lovačke i slavonske specijalitete. Dođite i osjetite svim čulima. Gradite, renovirate ili samo mijenjate stolariju? Onda ste na pravoj adresi. Grad Eksport, desetljećima vodeći proizvođač PVC prozora i vrata, kao i dekorativnih panela za ulazna vrata od PVC-a, aluminija i HPL-a. Grad Eksport. Poštovani gledatelji, tragom onoga što nam je gospođa Vesna Škare-Ožbolt rekla, kako se prvi u Ilok vratio tadašnji iločki gradonačelnik Stipan Kraljević, mi smo potražili gospodina Kraljevića sa željom da vidimo kakve su njegove sjećanja, kakve su njegove emocije na te reintegracijske dane. Gospodine Kraljeviću, dobro vam večer, dobro nam došli. Dobro večer. 20 godina je prošlo od završetka reintegracije, no sve ono što se do tada događalo je puno sadržajnije. Kakva su sjećanja danas? Čega se najprije sjetite kad kažete mirna reintegracija? Joj, mirna reintegracija je trajala jako dugo nama. 2 godine. A i duže i poslije, naravno. A osobito još i 4 godine i prije Oluje i Bljeska su također bile teške godine u progonstvu. Ali nakon Bljeska i Oluje ipak smo gajili nadu da ćemo se vratiti uskoro i u naš Ilok i u ove istočne dijelove Hrvatske koji su bili okupirani. Jeste li vjerovali da će to moći biti mirnim putem? Stavljajući se u ono vrijeme, naravno. Takva je bila politika. Sjećamo se da je ipak dogovor Tuđmana Tuđman nije bio osobno u Erdutu, ali erdutski sporazum je garantirao, na jedan način planirao miran povratak. Pa jednim dijelom smo vjerovali, jer ipak dugo je to vrijeme bilo ratno i sve skupa. Ja vjerujem da više nikome nije bilo toliko do rata, a osobito ni nama prognanicima. Ali na sreću, eto, ipak sve se dobro završilo. Jedan od prvih naznaka oko povratka, mislim da je bilo imenovanje gospodina Kleina za upravitelja ovoga područja i za provođenje mirne reintegracije ovoga dijela. Kako ste ga doživjeli? Sjećam da se, recimo, prvi sastanak s njim smo mi prognanici imali u Osijeku. To je bilo negdje zimi 96. godine. Jednostavno, mislim da je to bio gospodin Vrkić organizirao jedan sastanak nas lokalnih čelnika, gradonačelnika i da se razgovara o svemu tome. Sjećam se da sam, naravno, svi su imali riječ da o tome nešto kažu. Sjećam se da sam i ja rekao da je u Iloku
jako teško stanje. Recimo da ostalo je jedan dobar dio Iločana u Iloku, praktično jedna grupa Slovaka od oko 1000 i nešto možda više bili su također u Iloku. Također i mnogi su isto tako ostali u Iloku, ali najveći dio Hrvata protjerani su tijekom ove 4 godine iz Iloka. I sigurno, ali bilo je za to vrijeme jako puno problema sa stanovništvom. Često se misli da je to dosta lišo prošlo na ovom području. Ali kad mi uzmemo u obzir da je negdje oko 80 ljudi sa područja Iloka, Šarengrada, Bapske i Mohova izgubilo živote, onda to nije je mala stvar. Spomenio sam gospodinu Klajnu da se često u stranom tisku piše kako je to na području Iloka jedna mirna reintegracija, suživot Slovaka, Hrvata i Srba koji su došli na to područje. Ja sam onda rekao da se to vidi i po tome da od 1991. zvona nisu mogla zazvoniti u Iloku, niti su katolici mogli ići u crkve i da su stalno bili proganjani. On je onda samo meni rekao, zapravo svima, kaže, zvonit će zvona u Iloku. Odmah je to praktično bilo vrlo brzo. Za Uskrs 96. godine u Iloku je organizirana jedna misa koju su oni organizirali sa... Dakle, UNTAES. Sa UNTAES. Dakle, UNTAES je organizirao, gdje su mnogi došli predstavnici i naše vlasti. Međutim, od prognanika tada nije nitko došao, mogao biti nazočan. Ali su zvona zazvonila. Ali su zvona zazvonila. Jer praktično zvona su bilo je i kvarova dosta, ali se moralo popraviti na brzinu i sve je to skupa vrlo brzo sređeno. Nakon toga uskoro je i predsjednik Tuđman organizirao jedan sastanak s nama prognanicima, sa načelnicima i gradonačelnicima ovoga područja. Tuđman je zatim zaključio sastanak da se moramo pridržavati svega onoga, da ne bi bilo nikakvih problema i tijekom mirne reintegracije da to zaista provede se na jedan miran način. I s garancijom da svi Srbi koji su ovdje, koji su bili domaći Srbi, da mogu ostati, da niko ne dira u to stanovništvo. Nakon sastanka ja sam ponio jednu knjigu, monografiju grada Iloka, i nakon sastanka uručio sam je Tuđmanu. U toj monografiji koju smo napisali u Zagrebu, tiskali u Prugonstvu, da, napisali smo i jedan članak o Prugonstvu Iloka i o inače, pošto je to monografija Iloka, o povijesti Iloka i sve skupa i tako. Već sutradan zazvonio je telefon iz ureda predsjednika i gdje mi je prenijela sekretarica da je Tuđman naredio, mislim kazao, da takvu knjigu predam gospodinu Klajnu. Znači da je puno toga pisalo odmah što je on trebao znati. On, znači nije da je on dobio knjigu pa da nije pogledao. Da. Njega je to interesiralo. Ja sam rekao da, tu sam knjigu već predao Klajnu na ovom sastanku koji je bio prethodno u Osijeku. Tako to treba. To su dokumenti. To su dokumenti, mislim, koji su. Da. Jer je sigurno tu i povijest i sve ono što... Sve krasmeni. I općini i lokom. Da. Sjećam se da smo isto i razgovarali s Tuđmanom kad je bio i u Iloku. Mi prije još da sam razgovarao,
Kaže da nikada nije bio Iloku i da bi mu bilo drago da posjeti Ilok. Ali to je bila prilika kad smo se mi tek vratili. Kad smo se vratili... To je tek bilo u rujnu 99. 99. Tako. Godine, da. U rujnu za Iločku berbu grožđa. Da. Mi ćemo se još malo vratiti na ovaj reintegracijski dio. Bilo je tu puno posla, trebalo je toga puno učiniti. Vi ste se doslovce vratili svojoj kući, kad sad govorimo o vama. Bili ste pravi primjer ovako. Prvog čovjeka koji da. Se prvi vraća. Da. Počelo se sa na jedan način organiziranim posjetama ovim područjima, koje je organizirao ured gospodina Kleina. Nekoliko, jedan navrat zapravo to je bilo, 96. godine, mislim da je to bilo u 11. mjesecu, jedna grupa Iločana također je posjetila Ilok, ali praktično nisu mogli ni doći do svojih kuća da pogledaju. I naravno to se istog dana i vratilo, ali to je bilo na jedan način da se pomalo privikava sve skupa, a i ovdje stanovništvo koje je, da se privikava. Zatim su došli, zatim smo zatražili od UNPROFOR-a da naše poglavarstvo i gradsko vijeće posjeti Ilok. To je bilo za Badnjak 96. godine. Došli smo do Vinkovaca, naravno sa našim prijevozom. UNPROFOR-ci su nas strpali u dva vozila, jer nas je bilo 40 osoba, da dođemo do Iloka. Sve je išlo kako treba, išli smo preko Mirkovaca i Tovarnika za Ilok. Naravno da je to bilo... Znači, da pojasnimo našim gledateljima, izbjegli ste Vukovar. Da. Ovaj put preko Vukovara. Da. I to je... Naravno da smo, kad smo vidjeli kako to sve skupa izlazi, praktično izgleda, praktično ceste su sve bile uske, jer je sve, niko to nije održavao da je cesta, sve to obrasla vegetacija. Da, trava, već korovi, trava, sve, korovi, grmlje i sve skupa. Kad smo došli do pred Ilok, odjedan put smo stali i vidimo da su ovi nešto bili uzbuđeni u proforci. I jedno 10 minuta mi nismo ništa znali, ali nismo pošli ravno prema crkvi, nego smo tu kod igrališta skrenuli na desnu stranu, pa kroz Strossmayerovu ulicu došli smo tu dolje u donji grad kod Iloka, kod stepeništa. Dakle, opet ste izbjegli ste sad jedan drugi dio središtu... Središta Iloka. Grada. Ali nismo ništa znali što je. Zbog čega, da. Zbog čega. Koji je razlog bio. Zatim smo vidjeli da su tu odmah dočekali nas u UNPROFOR-ci sa naoružanjem, na gotov se onako, i rekli su nam samo sada brzo uz stepenice gore u crkvu. Stvarno smo išli jako brzo. Stepenice, znate koliko da, to da, ima, da. To je baš dosta naporno. Došli smo gore i ušli smo do crkve. A što je bilo? Oni su nas čekali pred tu knjižnicom da ne možemo doći u crkvu. Znači, već su nas tu demonstranti čekali. Znači, i bila je i obavijest... Stanovništvo koje je tada živjelo u Iloku, to su bili pobunjeni Srbi. Pobunjeni ali Srbi. I čak ovi dobrim dijelom koji su došli iz drugih dijelova Hrvatske da. I nastanili da, se da, živjeti da, u Iloku. Da, su živjeli u Iloku. To su uglavnom bili iz zapadne Slavonije. Oko Podravske Slatine, najčešće iz Tug. Biti su se u Bljesku povukli samo prema Iloku. Da. Oni su preko Palanke naselili Ilok 91. 92. godine. A onda i prije. Da. I onda smo vidjeli što je. I pronašli su jedan plakat gdje piše
braćo Srbi, ne dozvolite da dođe 100 ustaša u Ilok na čelu sa Stipanom Kraljevićem i da plaše našu decu. Da. Evo, to je bilo tako. Naravno, došli smo u crkvu, počela je i misa, ali se ne već tu skupljali prosvjednici, tako da je onda bilo jako gusto. Neki su čak i u crkvu ulazili, psovali i tako. Međutim, održalo je se to nekako, bili su ovi. Onda je došao ipak Klein, pozvao sve rukovodstvo s krajine koji su došli i morali su držati stražu da možemo mi otići iz Iloka. Ali su ipak usput nas kamenjem gađali, tako su izrazbijali ova kola Umprforova. Evo, to bi bio recimo jedan događaj. Nije bilo lako, u svakom slučaju trebalo je i vremena, trajalo je i 2 godine, trajalo je i kasnije puno toga. Što vam je najteže bilo u svemu tome? Pa najteže je bilo, znate, poslije izbora imali smo sreću, ne sreću, nego činjenice su takve, jer mogli su glasovati samo oni koji su stanovnici Iloka. Jedina stranka koja je bila na izborima bila je Hrvatska demokratska zajednica. Dobili smo negdje oko 83% glasova, što znači da smo u vijeću mogli imati 20 članova, a Srbi 6 članova. Povratak je bio dosta stihijski, malo pomalo, tako da je on trajao zaista do 2000. godine. Jer trebalo je ipak obnoviti masu kuća u Iloku, ipak nije bilo tako velikih razaranja. Moja kuća nije bila uništena. Bila je sva. Ja kad sam došao, ja sam bio u Iloku od 6. mjeseca pa do 13.12.1997. podstanar u Iloku. A u mojoj kući živio je prognani Srbin iz zapadne Slavonije. Sve dok nije dobio novac za svoju kuću u Hrvatskoj koju je imao, tako da se može odseliti u Srbiju, i otišao je tamo. A jeste komunicirali, jeste? Jesmo. Bili ste prijatelji još. Kavu smo popili. Da. Dobro, gospodine Kraljeviću, mogli bi dugo ovako, puno je emocija, vjerujem, puno je toga. Pa tako je svima bilo, prognanicima, znadete. Svi su došli, svi su neko došli, je bio u njihovoj kući. Neko da. Je bio u njihovoj kući i tako dalje. Da. Mislite da danas odlaze oni koje ste vi vraćali ili njihova djeca? Ne znam više ko odlazi. Ima neki koji odlaze i koji imaju posao pa odu. Ali najgore je mladeži. Koliko ja vidim, mladi ljudi završe školu, ali ne mogu dobiti posao. Međutim, moje osobno mišljenje je da je jako velika greška u obrazovanju. Šuvarov način školovanja nas je uništio. Ukinuo je škole učenika u privredi, danas više nitko neće da ide u radnička zanimanja, u zanate. Svi bi htjeli se školovati do, ne znam, ekonomske škole, gimnazije, fakulteti i tako dalje. Danas možemo vidjeti da praktično radne snage nema, da nemamo zanata, da nemamo obrtnika. Mi danas ne možemo dobiti čak ni tekstilnog radnika, radnicu u Iloku. Iako recimo radi u Iloku, ne znam, negdje oko možda 150 ili 200 radnika u tekstilu, ali recimo ako hoćete i više, ne možete dobiti tako. Evo, problem koji je, rekla bih, u cijeloj državi, no nemamo toliko vremena da bi sada išli u daljne analize. Vjerujem da biste nam imali puno toga još dobroga reći. Mogu kazati da je gospodin Tuđman
99. godine posjetio Ilok. Bio je oduševljen, mislim, sa povratkom u Ilok, ali se ipak vidila i kod njega jedna zabrinutost za sve. Jedan put sam ga upitao kad je to bilo, kad je bio baš u Iloku, da obrati pažnju na ovo područje grada Iloka i drugo. On je samo odgovorio, to moraju svi raditi. Da, da, tako je. Evo, to je poruka i za dalje. Moramo svi na tome raditi. Pa evo, neka i ova naš razgovor bude poticaj svima onima da zapravo ovdje je jako lijepo u Srijemu, lijepi su vinogradi, treba raditi i onda vjerujem da neće biti... Zaista treba raditi, mislim, treba raditi. Često nas je socijalizam naučio, znadete, da država osigura posao. Danas praktično država ne osigurava posao, niti joj je to posao. Posao države je da donosi dobre zakone i da vodi kontrolu. A svak mora se ipak pobrinuti i za radno mjesto i za svoje školovanje i za sve drugo. Tako je. Hvala vam lijepo za ovaj razgovor. Želim vam evo puno osobnog zdravlja i da je vaš Ilok i dalje cvjeta, bude lijepo onako kako ste sami vi nekada željeli. Hvala vam. Poštovani gledatelji, vama hvala što ste bili s nama u ovom posebnom izdanju Presice, kojega smo posvetili mirnoj integraciji Slavonije, Baranje i Zapadnog Srijema. Ovaj puta smo to radili iz Zapadnog Srijema, upravo iz Iloka, sjećajući se na one dane kada se mirnim putem ovaj okupirani dio vratio u ustavno pravni poredak Republike Hrvatske. Bilo je to prije 20 godina. Hvala vam što ste bili s nama. Budite ponovo s nama sljedećeg tjedna u isto vrijeme. Poštovanje.